Ono što ćemo u današnjoj temi pričati, preporučit ću vam kako ćete na jednostavan način napraviti jedan nevjerojatno zdravi doručak. I ukoliko konzumirate ove namirnice koje ću vam danas preporučiti, imat ćete blagotvornu mogućnost da sprečavate nastanak krvnih ugrušaka, što bi bila nevjerojatna situacija. Jer ovi pomno odabrani sastojci izuzetno krasno djeluju na srce i na krvne žile. Djeluju krasno na sve vas koji želite smršaviti na potpuno prirodan način. Ovi sastojci izuzetno dobro djeluju na vašu probavu, nadutost, napuhanost, žgaravicu. Specijalno problemi recimo sa jetrom, problemi sa mozgom, sami doručak je izuzetno moćan da vam upravo ovu situaciju napravi. Mi u ovome izuzetno krasnom doručku ćemo kombinirati prije svega organske zobene pahuljice. To ćete naravno morati pronaći, pa ćemo kombinirati nešto što vam se naziva zlatni lan. Nevjerojatno zdrave sjemenke koje podržavaju naše zdravlje, naš imunitet na izuzetno veliku razinu. Kombinirat ćemo celonski cimet, kombinirat ćemo svu tu mješavinu u jednom izuzetno krasnom doručku, a napravit ćemo ga na sljedeći način. U ovome izuzetno krasnom receptu želim vam napomenuti da su nam ključni sastojci nešto što se naziva organski celonski cimet u prahu. Dalje što će nam trebati, biti će nam jedna velika žlica zlatnog lana. Organski zlatni lan, ako ga nađete, super vam je situacija. Dalje što će vam trebati, biti će jedna šalica organskih, zobenih pahuljica koji su izuzetno zdrave, i stavit ćemo kasnije unutra nekoliko suhih datulja. One kao takve su nam izuzetno zdrave iz ovoga našega samoga recepta. Stavit ćemo ih unutra možda 5 do 6 suhih datulja. I na kraju recepta neko će po potrebi moći sebi uzeti jednu malu žličicu organskog meda. Ono što mi je jako bitno za reći, mi iz ove perspektive kombiniramo prije svega ovako. Uzet ćemo 1/4 male žličice organskog celonskog cimeta i stavit ćemo ovu posudu gdje se nalaze zobene pahuljice. U ovoj posudi sa zobenim pahuljicama dodat ćemo sjemenke zlatnog lana. Lagano ćemo samu mješavinu promiješati. I ono što ćemo napraviti, biti će nam jako bitan sljedeći dio. Ove ovakve sjemenke kao takve ćemo preko noći preliti i ostaviti negdje sa otprilike 3 do 4 decilitra vode. Uzmite mi negdje tople vode, zapravo može biti i prokuhana voda, i kada uzmete prokuhanu vodu nasipate u ove sjemenke, i što nam je jako bitno, ovakvu mješavinu natopljenu sa vodom ćemo konzumirati sutra dan ujutro kada budemo htjeli praviti ovu izuzetno zdravi doručak. I kada se naravno preko noći sjemenke ostanu natopljene u vodi, one će se napuhati i poslije će ovako nešto slično. Jako podatne i kasnije mekane uopće za dnevno konzumiranje, i za onaj sutrašnji doručak će nam biti izuzetno lagano napraviti. A sljedeći korak koji ćemo napraviti u onome krasnom doručku nam je sljedeći. Prvo što ćemo napraviti, sutra dan ujutro kada želimo praviti ovaj doručak, uzet ćemo jednu tavu i u tavu ćemo nasipati otprilike 3 decilitra vode. 3 decilitra vode ide unutra i stavit ćemo na vatru otprilike negdje na srednji plamen. I držat ćemo ovakvu vodu zajedno u ovoj tavi nekakve 2 do 3 minute dok sama voda ne bude počela vriti. Nakon što su prošle 2 do 3 minute, naša voda je kao takva provrila, i sada dodajemo u samu ovu vodu mješavinu zobenih organskih pahuljica zajedno sa organskim zlatnim lanom, i dodajemo unutra onaj dio mješavine sa celonskim cimetom. Sve što trebamo napraviti je nasipati u samu posudu same pahuljice. I sljedeći korak nam je da našu vatru kao takvu smanjimo na jedan malo manji plamen, jako lagani plamen, i uzmemo i počinjemo miješati samu mješavinu ovih zobenih pahuljica. Otprilike će nam trebati vjerojatno 3 do 4 minute. 3 do 4 minute laganog miješanja zobenih pahuljica nam je sljedeći korak. Nakon što su prošle 2 do 3 minute, vrijeme je da ubacimo naše suhe datulje u ovaj izuzetno krasni recept. Ubacujemo 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 suhih datulja ide u samu mješavinu u same zobene pahuljice.
I dakle nastavimo miješati otprilike još negdje možda 1 minutu i nakon 1 minute vadimo. I onda ćemo stavimo cijelu mješavinu, dakle sa ovim izuzetno zdravim sastojcima prebaciti u jedan blender gdje ćemo kasnije izblendati i moći konzumirati izuzetno brzo nakon dakle, završetka našeg samoga jela. Naša smjesta od samih zobenih pahuljica i sa svih ostalih dakle, sastojaka je gotova i sad je prebacujemo u jedan blender, naravno ako imate moguće malo jaču verziju blendera. Tako. Nakon što smo sve sastojke stavili u blender, uzmemo, naravno ćemo zaklopiti blender, uzeti i na jednoj laganoj brzini par sekundi promiješati. Ova situacija će biti dobra i sada ćemo ovu mješavinu prebaciti u našu posudu i spremni smo je za konzumirati za rano jutro. Ove izuzetno zdrave, dakle, zobene pahuljice sa cimetom, sa suhim datuljama, dakle, izuzetno su zdrave i počet ćete ih pripremati, dakle, već kasno navečer. Samo je bitno da zobene pahuljice i zeleni lan natopite dakle, tijekom noći. A zašto nam je to jako bitno? Jer konzumacija i priprema u ranim jutarnjim satima samih zobenih pahuljica i zlatnog lana će biti puno jednostavnije. Jer oni kad omekšaju tijekom noći imat ćete puno bolju apsorpciju u vašemu tijelu i vašem organizmu. I to vam je sve gotovo otprilike u 5 do 6 minuta u ranim jutarnjim satima i ovaj izuzetno krasni doručak može svako od vas pripravljati, a može, da ne kažem, biti i nekakva kasna večera ovoga tipa.